Sa 7 godina sam počela da učim francuski jezik i to je nešto što me oduvijek ispunjavalo i zato sam bila jako srećna kada sam se zapravo i odlučila da studiram VATEL, odnosno Međunarodni fakultet za hotelijerstvo i menadžment, koji je u suštini francuska međunarodna škola. Zašto je to važno? Zato što mi na našem fakultetu izučavamo francuski jezik, ali nastava se odvija na engleskom jeziku, što opet nudi dosta mogućnosti, pogotovo kada je u pitanju hotelijerstvo i turizam, koji znamo da su jako razvijeni u Crnoj Gori. Tako da mogu reći da sam zaista zadovoljna svojim odabirom i da mi je ovaj fakultet pružio dosta mogućnosti, pogotovo kada su u pitanju i putovanje u inostranstvo sa obavljanjem naših profesionalnih praksi i ljetnih praksi, gdje sam i putovala dosta i unaprijedila svoje znanje, a eto, dosta mi je i pomoglo to što sam učila i što znam francuski jezik. Pozivam sve mlade da iskoriste priliku koja nam se pruža i ovdje u Crnoj Gori, da unapređujemo svoje jezičke vještine i znanja i posebno da iskoristimo to znanje da utičemo na neke pozitivne promjene kada je u pitanju turizam u našoj zemlji.